U svakodnevnom govoru susrećemo se sa velikim brojem neprimjerenih izraza koji se odnose na osobe s invaliditetom. Neki izrazi imaju čak i uvredljivu konotaciju. Obratite pozornost na svoj govor i kako oslovljavate druge ljude. Nećemo govoriti o hendikepiranim osobama ili invalidima, već ćemo govoriti osobe s invaliditetom. Govorit ćemo o osobama s intelektualnim ili kognitivnim teškoćama, a nećemo reći da je osoba glupa, idiot ili da sporo shvaća. Za osobe s epilepsijom ili padavicom rabit ćemo taj izraz, nećemo reći da su epileptičari ili padavičari. O osobama koje imaju oštećen vid govorit ćemo kao o osobama oštećena vida ili slijepim osobama, a ne slijepcima. Upotrijebiti izraz osoba niskoga rasta, a ne patuljak. Za osobu bez invaliditeta ili teškoća nećemo reći normalna osoba, jer to podrazumijeva da neke osobe nisu normalne. Za osobu oštećena ili nestabilna mentalnog zdravlja koristit ćemo taj izraz. Nećemo reći da je osoba luda ili histerična.